Zbog epidemije koronavirusa i mjera zaštite koje se primjenjuju, parlamentarni izbori u Hrvatskoj jedni su od najzahtjevnijih od sticanja nezavisnosti, ali do sada i najneizvjesniji. U utrci je gotovo 2700 kandidata sa 192 liste za 151 mandat u Saboru. Međutim, izvjesno je, bar na to ukazuju ankete, da neće biti jasnog pobjednika niti sigurne većine. Ne predviđaju je čak ni HDZ-u koji dominira hrvatskom političkom scenom već skoro 30 godina. Ovo je vrijeme za pouzdane, odgovorne, stručne, iskusne ljude, ljude koji će na temelju dosadašnjih postignuća nastaviti rad i za zdravim gospodarskim rastom, brzim gospodarskim oporavkom, povećanjem plaća, povećanjem mirovina, prosječnih minimalnih plaća, svem onome što smo učinili do sada. HDZ-u je u ovom trenutku ključni izazivač Restart, koalicija socijaldemokrata i grupe stranaka Ljevice i Lijevog centra. Program Restart koalicije se pokazao kao najbolje rješenje za rješavanje svih bitnih pitanja važnih za građane naše zemlje. Pokazali smo da imamo najbolji tim i jasnu viziju budućnosti i plan kako izvući Hrvatsku iz krize. Međutim, HDZ-u nije problem Lijevi centar, koliko desničarski Domovinski pokret Miroslava Škore, koji mu je polarizirao biračko tijelo, iako pojedini analitičari predviđaju da bi upravo Škorin pokret, što je i najizvjesnije, mogao koalirati s HDZ-om. Gospodarstvo vratiti gospodarstvenicima, ajmo kulturu kulturnjacima, povijest povjesničarima i ajmo ne biti licemjeri i kazati da samo politiku mogu voditi političari. Politiku možete voditi i vi i ja i mi svi skupa, samo trebamo biti odgovorni, trebamo to htjeti. Da bi imali željeni efekat za vladajuću stranku, izbori su se trebali održati još u petom mjesecu, tvrde analitičari. Sada je prekasno i stvar krive procjene da će se ugled i autoritet stožera koji se bavio suzbijanjem epidemije protegnuti na vladajuću stranku, što je u međuvremenu, kažu, izgubilo naboj. Do sad je HDZ živio toga što ima jako disciplinirano glasačko tijelo. Sad se to prvi puta ozbiljno dovelo pitanje. Sad se prvi puta pokazalo da ima ozbiljan postotak ljudi koji su bili uvijek glasači HDZ-a, koji to više ne žele biti, na razini 15%, što je ozbiljan podatak. I to ugrožava Plenkovića. Uz to, hrvatska ekonomija je među najslabijim u Europi, suočena i sa ogromnim i teško nadoknadivim financijskim gubicima u turizmu zbog pandemije koronavirusa. Većini kandidata upravo je to bio leitmotiv promocije. Bilo je i onih kojima nije manjkalo mašte. Zasigurno nije Mostovom kandidatu Jakoslavu Rojnici. S nama ćete isplivati iz svih problema.